Je li iskren poziv ili ne, ja vam to ne mogu znati. Ono što znam, da bi trebao postojati barem minimum suradnje između, barem za one ključne stvari između predsjednika države i predsjednika vlade, to trenutno ne postoji, tome smo svi svjedoci, pa isto tako i razini komunikacije između njih dvojce. Ali mislim da su se ljudi u konačnici na to naviknuli, što je možda najveća tragedija od svega. Očekujete li da će se taj sastanak obaviti? Ne znam. Nemam uopće mogućnost procjene kad gledamo kakav je njihov odnos zadnje dvije godine i zbog kakvih mizernih stvari drže doslovno državu kao taoca i građane. Ja nemam uopće nade da njihov odnos može biti bolji. Bili trebao biti bolji, kažem vam, minimum onoga što je potrebno da bi država mogla funkcionirati. To bi bilo potrebno. A vole li se ili ne vole, to mi uopće nije bitno.